Evo nas u još jednom KH7 tutorialu. Danas isto bavimo mrljama i pokušat ćemo ukloniti mrlje koje su najčešće možda u svakom kućanstvu. Prvo, što ćete se gotovo uvijek svi vi zamazati, a prva, kapnut ćemo malo masnog ulja. Op. Isuse. Dobro, možda malo puno, ali nema veze. Druga mrljica, koja se isto svaki put ženama dogodi, pogotovo recimo na nekoj bijeloj košulji, tragovi pudera. Evo ga. I kao još jednu mrlju, groznu, stavit ćemo mrlju od kečapa. Ono što će vam svakako pomoći je da na službenoj stranici od KH7 imate tražilicu mrlja. Znači samo potražite svoju mrlju s čim ste zeznuli odjeću i dobit ćete točno uputstvo kako je otkloniti. Ovo ćemo sad našpricat i isto ide u perilicu. Ne treba puno, vrlo malo i nek stoji jedno 5 minuta. Sad ćemo na ove dvije mrlje od kečapa, evo ga, taman ulje je malo kapnulo, dogodi se. Htjela sam vam pokazati nešto drugo, da osim odstranjivača mrlja, kad se dogodi masna mrlja, onda uzmite ovaj KH7 odmašćivač. Evo ga. Isto našpricite, stoji fakat kratko i ajmo u perilicu i molit se da mrlje odu. Na moje najveće iznenađenje, ono gdje je bila hrpa masnoće, više nema ničeg, a tragovi šminke, kečapa, nema više ničeg. Čisto ko suza, zato što djeluje.